Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremam pilav s piletinom, odličan i vrlo ukusan prijedlog za dobar ručak. Ovo fino starinsko jelo radi se od riže, a ako ga još niste probali svakako ga preporučujem jer se radi malo drugačije nego druga jela s ovom omiljenom namirnicom. Za ovaj recept sam uzela 5 komada pilećih bataka koje ću staviti u veću posudu, pa ih zaliti s litrom vode i staviti kuhati 40 minuta. Kad zakrčka, s vremena na vrijeme žlicom treba ukloniti pjenicu s vrha. Dok se piletina kuha, ogulit ću 2 manja crvena luka i narezati na male komade. Očistit ću i 4 manje mrkve, te također narezati na istu veličinu kao i luk. Trebamo i 100 grama korijena celera kojeg treba očistiti, te isto narezati na male komade. Uzela sam jednu širu tavu, pa ću u nju sipati ulje da pokrije dno i ostaviti da se zagrije. Ubacit ćemo narezani crveni luk i dinstati ga uz miješanje 5 minuta. Zatim dodajemo mrkvu, kao i celer, pa dinstamo dodatnih 5 minuta. Nakon toga treba ubaciti i 400 grama riže, dobro promiješati, pa sve mičemo s vatre. Isto radimo i s batacima nakon 40 minuta kuhanja, te ćemo ih izvaditi iz posude. Ako još niste, pozivam vas da zapratite naš kanal i tako podržite naš rad. U temeljac koji je ostao nakon kuhanja dodat ću 50 ml paradajz sosa i 1 žlicu mljevene slatke crvene paprike. Sve ću i posoliti, pa dobro promiješati. Pripremljenu smjesu riže sipat ću u protvan. Ovaj moj je okrugli i promjera 28 cm. Sve ću malo i poravnati. Rižu treba zaliti s 3 šalice temeljca, što je oko 900 ml. Ako vam slučajno ostane manje temeljca, slobodno dopunite s vodom. Bitna je ukupna količina tekućine, znači 3 šalice. Meso ću dok je još na tanjuru posoliti i posložiti na vrh riže. Pilav se peče u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 40 minuta. Kad je sve gotovo, odmah poslužujemo dok je još vruće. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!